Može sada. Nalazimo se u jednoj od dvije poduzetničke zone u Pakracu i u jednom od dva inkubatora. Ovaj inkubator je prvi, imamo još jedan, ima nešto malo slobodnih prostora, ali pozivam poduzetnike da se jave u poduzetnički centar Pakrac, grad Pakrac. Evo, ako su zainteresirani, reći ću samo kratko o uvjetima. Uvjeti u poduzetničkom inkubatoru, zone koje se bave proizvodnom djelatnošću, su takvi da mogu biti 5 godina u inkubatoru. Prvi 6 mjeseci zakup prostora je za 0 kuna, a onda se proporcionalno 5 godina povećava do 100%-nog iznosa. U uslužnim djelatnostima to je 3 godine, prvi 6 mjeseci besplatno, isto tako se povećava 25-35 i tako dalje postotak u 3 godine. A ako se poduzetnik odluči na izgradnju proizvodne hale, moram reći da ga grad Pakrac u cijelosti oslobađa komunalnog doprinosa.